U organizaciji jahting kluba Host iz Visa od 9. do 12. ožujka u povodu Dana žena održat će se treća hrvatska ženska regata na regatnom polju Luka Vis Trokut. Detaljnije o ovom zaista jedinstvenom sportskom jedriličarskom događaju, a pod nazivom PMS žena, odnosno povijesni mediteranski skup, govore tajnica regate PMS žena Branka Suzi Kraljević i skiperica Tima Frapa, pobjednice prvih dviju regata Tihana Tadinac. Drage dame, dobro nam došle. Dobro večer. Ajmo malo, Suzi, prokomentirati protekle dvije regate. Pa, od prve godine kad smo imali samo tri posade, i to tri hrvatske posade, lani se dogodilo udvostručenje posada, ostale su tri hrvatske, međutim smo dobili dvije slovačke i jednu austrijsku posadu. Došlo je ove godine do velikog buma, tako bi mogla nazvat to, jer nas se prijavilo do danas 10 posada iz 6 različitih država. Odakle nam stižu sudionice? Dvije posade su iz Austrije, dvije slovačke, znači one od lani dolaze sve, i jedna češka, dvije hrvatske, Tihana, pobjednička posada Frape i naše sponzoruše iz Samobora. I imamo jednu talijansko-hrvatsku kombinaciju i jesam sve nabrojila, mislim da da. Da, zaboravila sam, prvi put dolaze Crnogorke i to isto tako dvije posade iz Crne Gore. Tako da očekujemo 60 žena na Visu u trećem mjesecu. Svake godine, sve više, sve bolje. Mislim da će to biti, da će prerast u ono što se od početka namjeravalo, da to bude neki skup, a regata je jedinstvena sama po sebi, jer zbilja ne postoji baš isključivo ženska regata. Organizator sve ove tri godine pruža natjecateljima, u stvari natjecateljicama, smještaj i hranu. Znači, one imaju se samo pojavi, brodovi su osigurani i one su tu da uživaju u jedrenju. A sad evo će uslijediti poziv pobjednice Tihane Tadinac i to baš mladim damama, koje evo očekujemo da se također aktiviraju, priključe, još nije kasno, mada su posljednje zaista minute, posljednji trenuci. Evo, izvolite, Tihana. Pa, ja sam inače Tihana Tadinac, skiperica Moms Frapa Sailing Teama iz Marine Frapa. Jedrimo već skupa, sad već 13-14 godina, više ni sama ne pratim. Zadnje dvije godine smo bile na toj regati na Visu, u ženskoj regati, i pobjedile smo obe dvije godine i nadamo se i ove godine isto. Ali bi svakako iskoristila ovu priliku kad već mogu i voljela bi spomenuti svim mladim curama koje jedre i koje razmišljaju o tome, koje još nisu probale, da pokušaju, da dođu. Imamo dosta jedriličarskih klubova u Splitu, jer mi bi svakako volili isto tako imati mlađe ekipe na tim natjecanjima, i imamo cura koje jedre, tako da svakako bi volile da i one osjete taj osjećaj te ženske regate na Krstašima. Suzi, samo natjecanje održava se 10. i 11. ožujka u Viškoj Luci, no cijeli program traje od 9. do 12. Ajmo ukratko po danima, kakav je ukratko, program? Ukratko, 9. je dolazak jedriličarki, smještaj i otvorenje regate u restoranu Vila Kaliopa. U petak ujutro je 10. znači u 9. je sastanak skipera i u 10. počinje jedrenje. Dva dana se jedri od 9 do 5, ako bude potrebno i više, jer imamo puno, znači jedna protiv druge, to će se odvijati oba dva dana cijeli dan. Na večer je u petak u restoranu Vila Kaliopa večera, a u subotu nakon večere svečane dodjele nagrada. Imamo koncert u Visu i to ove godine smo pozvali Show Mazgune,
I Saža kako pača na čelu da, lijepo, da nam uveliča malo... Ovaj. Biće svakako veselo. Hoće li vrijeme ići u prilog? Što I još mora naglasiti, svake godine imamo u nedjelju, točno u podne, kavu sa gradonačelnikom grada Visa. Tako, to je uvertira kao, To je na kraju, znači on na neki način počasti te jedriličarke i to je kao za kraj, nakon toga je odlazak u Split. Što kažu sinoptičari, hoće li vrijeme ići u prilog? Koliko sam ja upoznata, za srijedu se očekuje bura koja će oslabiti. Biće lijepo vrijeme. Tako da neće biti jaka, ali će biti dovoljno. Zadnje dvije godine smo imali fantastične uvjete. Sa prvu godinu je bila bura oko nekih 25 čvorova. To je bilo fantastično za jedrenje u Luci Vis. Baš je bilo poseban užitak. Prošle godine je bila tramontana sa nekih 20 čvorova, isto sunce. Uh-huh. Isto je bilo fantastično jedrenje po vjetru, drugi jačem vjetru. Drugi dan je bilo malo juga, a ove godine mislim da ćemo imati pravo proljetno vrijeme. Mislim da će biti trenutak kad ćemo tit malo jači vitar. Uh-huh. Vidit ćemo. Dobro, Suzi, je li sve ide prema planu u ovom organizacijskom za dijelu? Za sada sve, naš predsjednik je već na Visu, priprema tamo sve što je potrebno. Svi moram naglasiti da je sve ovo omogućeno sa velikim naporom svih članova kluba u Visu i isto tako odazvalo nam se dosta sponzora koji nam pomažu. Neki daju novac, neki hranu, neki piće, šta se može, ali zahvaljujem ovim putem svim sponzorima i, i to je, ipak mislim da je sve se nekako povećava se i broj učesnica, ali tako i sponzora. Mislim da se ovo odvija nekim pravim putem, da to i da ova regata će je prepoznata biti svakako. Tako je. Uh-huh. Toliko za sada, mi ćemo naravno pratiti kako se odvija regata. Hvala vam na gostovanju i evo neka i ove godine pobjede najbolje. I hvala vam. Hvala vam.